Dakle, vidite li pozitivne rezultate izbora kojima priča ministar Beroš? Ne, apsolutno ne. Ministar Beroš priča okrutne bajke, prije svega za one koji su oboljeli u Hrvatskoj od karcinoma. Ovako ću vam to reći. Dakle, kad dolazi do liječenja od onkoloških bolesti, najvažnije su vam primarna zaštita i prevencija, dakle rana detekcija, i drugi korak koji je izrazito važan je onda liječenje u specijalističkoj zaštiti. Ako pogledate ovaj prvi korak, mi smo u prevenciji najlošiji u Europi. Dakle, mi imamo u tri zemlje smo po pušenju, najdeblji smo u Europi. Programi rane detekcije poput onog za debelo crijevo obuhvaćaju jedva 20% rizične populacije, dok je to u Sloveniji 65% itd. Dakle, imamo jako visoku pojavnost već razvijenih, već uznapredovalih i teško liječivih karcinoma u populaciji radi ovog prvog koraka. Drugi korak je onda specijalističko liječenje koje mi, nažalost, u našem javnom zdravstvenom sustavu niti ne možemo ostvariti, jer nemamo, prvo imamo previše takvih pacijenata, a drugo nemamo kapaciteta, kako infrastrukturalnih, jer ulažemo u privatno zdravstvo, kao u slučaju Medikola, pa u Medikolu imamo 5 CT-eve koje plaćamo 1 milijardu kuna, umjesto da ih imamo u javnom zdravstvenom sustavu gdje bi ih platili 60 milijuna kuna, a onda isto tako, pošto ulažemo novac u privatnike, oni nam crpe ljudske kapacitete. Pitajte ministra Beroša, koliko je liječnika koji se brinu za onkološke pacijente, od radiologa do samih onkologa do onkoloških radioterapeuta, otišlo iz KBC-a Zagreb, koji je najatraktivnija bolnica za liječnike u Hrvatskoj. Pitajte ga koliko ih je otišlo i gdje sada rade i za kakve plaće, jer u javnom zdravstvenom sustavu više ne rade. To što ministar Beroš priča, najlakše je demantirati prostim brojevima. Mi smo drugi u Europi po smrtnosti od onkoloških bolesti. Od nas je gora samo Mađarska. A istodobno plaćamo 11% više od prosjeka Europe za liječenje onkoloških bolesti. Evo, to je to. Liječimo jako loše i liječimo jako skupo i to ide, to nas košta doslovno u životima naših građana. Hoće li danas predstavljeni plan? Ne, zato što je to bila šarena laža. Dakle, ministar Beroš, mislim, on to od početka mandata, tako priča, on govori, mi ćemo unaprijediti, mi imamo nacionalni plan, mi ćemo kupiti, mi ćemo, ništa od toga se nije realiziralo. Dakle, on je došao, evo samo za primjer, njegov prethodnik, ministar Kujundžić, je među zadnjim stvarima koje je bio najavio prije nego što je maknut sa svoje pozicije je bilo da će zaista riješiti pitanje 5 CT-a za kojeg se zna da smo isplatili više od 1 milijardu kuna. Rajkoviću, koji inače ima kaznenu prijavu, ali znamo da premijer baš takve voli, s njima najčešće i surađuje, i da će kupiti sve potrebne uređaje u javnom zdravstvenom sektoru, će nas to koštati 60 milijuna kuna. On nakon toga leti s pozicije, otkrivene su neko zemljište, ovo ono, baš u jako zgodnom trenutku se to isto otkrilo, moram reći. Nakon toga dolazi Beroš, više se to ne spominje. Dakle, koliko je Beroš sad ministar od veljače 2020. Mi smo na kraju 2023. Šta je sa 5 CT-om? Njegov tajnik Dulibić je nedavno, pisala je Slavica Lukić o tome, kupio aparat koji je platio valjda 4 puta više nego što se kupuje u privatnim ustanovama za KBC Vinogradska, on je u upravnom vijeću. Dakle, na taj način ovo ministarstvo vodi borbu protiv onkoloških bolesti. Vodi ju na štetu onkoloških bolesnika, a na korist njima bliskih privatnika. To je to. Hvala.